smirite se, dragi moji, jer panika vama neće pomagati. Kada ćete svoj mozak napraviti switch iz panic mode u success mode, onda znam da sam napravio sve što je trebalo. Da bi možda neki ljudi shvatili da je svaka stvar koja se nama dešava za nešto dobro. Razmišljate o tome da ovaj trenutak u ovoj eri u kojoj mi živimo sada, jedan od najbitnijih trenutaka čovečanstva. Nikada više stvari i svijet i ljudi nećemo biti posle ovoga iste. Sada smo tek shvatili kako smo ranljivi, kako smo nepovezani, kakvi smo egoisti. Ljudi su sada shvatili da ništa, ništa ne znači, nego samo to da si zdrav. I shvatili su nešto, nadam se, da više neću čuti ljude koji kažu da novac nije bitan dragi moji da novac nije bitan znam da će neki rezignirani reći pa šta će ti sada novac pogledaj šta se da... ne dragi moji ajmo si priznat novac je bitan u ovim okolnostima jedan od najbitnijih stvari ako imaš novac kupit ćeš hranu Ok? Ako imaš novac, kupit ćeš masku. Ako imaš novac, Svašta šta možeš napraviti, kupiti zdravje. Nemojte se svađati sa mnom, molim vas. Jer ako se svađate sa ovim mojim uvjerenjima, onda se svađate sami sa sobom, jer vi imate svoje uvjerenja. Znači svako ima svoje. Imate pravo na drugačiji način razmišljanja. Ali upitajte se, zašto drugačiji način razmišljanja? Ili ako je to, što ja mislim sa svim potpuna istina. Znači, ovo je vrijeme kada se možete povezati sa sobom, sa familijom, sa djecom. Ovo je vreme kada možete na novo definirati svoje vrijednosti i način kako želite preživjeti ostali dio života. Ovo je vrijeme da se konačno educirate o financijama. Jer ovo nije ništa drugo korona je bila samo trigger. Ako ne bi bila korona, bila bi dva aviona u zgradi u Ameriki, na Manhattanu. Ako ne bi bilo to, onaj, onda bi bio neki drugi Black Swan. Uvijek se desi nešto što pokrene ekonomsku krizu. Sada teorije zavjere da li to neko skreira namjerno ili ne, ne mogu reći. Ali to nije moja briga. Vaša briga je da naučite o financijama, o tome kako radi ekonomija, novac, kako radi novac. Jer neki ljudi će se obogatiti do ovim vremenima. Kraj je došao tome da kažemo da me novac ne zanima. Da me uopšte to ne zanima i da idem na posao danas do sutra i ne razmišljam da ću ići u penziju poslije 40 godina i raditi više od 40 sati dnevno da jedva preživljavam i da onda se desi samo 14 dana da ne mogu na posao i da se desi neki virus i ja ostanem bez prihoda. Dragi moji uzmite sudbinu u svoje ruke, izađite iz one odobnosti, u ovom trenutku će se sada pokazati ko ste u istini. U ovom trenutku svijet treba odlučne ljude. Ovo je prilika. Na drugi strani krize je kreativnost. Ja vidim veliko priliko. Ako ste podozetniki, pitajte se, kako će izgledati moj biznis kada ovo završi šta mogu završiti sada kada se ova situacija završi da može moj posao da raste i da prosperira kako mogu na novo posložiti svoj e, posao tako da bi funkcionirao i u ovakvim vremenima ako nikada više ne odem od kuće da li će moj posao i moji ljudi preživjeti da li bi napravio nešto drugačije ako bi znao u svom biznisu i svom životu kako bi živjeli zadnjih šest mjeseci kako bi radili razmišljali s čime bi se bavili ako bi znali da se ovo desi dragi moji ovo je naša velika poruka poruka za sve nas da se smirimo da se planeta očisti jer na, u, u kini tek sad vide nebo djeca ok tek sada su delfini došli na obalu u kopar, tamo u pristanište. Ne možeš vjerovati koliko smo zarazili ovo planetu. Prvi puta se desilo da avioni ne lete. Ne znam koliko je to emisija, ali sigurno utječe na nas. Ajmo pogledat šta možemo napraviti za dobrobit naše djece i preuzeti odgovornost i pripremiti našu djecu na ovakve događaje. Ljudi koji imate djeco, pripremite u ovom trenutku. Je velika odgovornost na vama kao roditelji. Velika odgovornost imate, dragi moji roditelji. Zašto? Jer vaša djeca vas sada gledaju. Kako ćete vi odgovoriti na ovo krizo i na ovo situaciju? I na ovaj, ovo nesigurnost. Kako ćete odgovoriti? Mala me gleda. Sima me gleda. Semi me gleda. Oni znaju da se nešto dešava. Oni imaju devet i osam godina. Doma su, virusi su. Ne smiješ izaći. Ne smiješ ovo, ne smiješ ono. Njima je zabavno. Jebe se njima. Oni se igraju. Njima je zabavno se doma. Pa da rade domaću zadaću. Pa da je mama sad učiteljica. Pa da ata i njih uči. Znači, oni bi se igrali lopte. Oni bi vani trčali. Oni bi nešto... Pa, pa uopće ne zna o čemu se ide, ja ovako gledam, ja mislim dušu ako bi ti znala, ako bi ti znala u kakvoj situaciji se nalazimo. Nemojte sa druge strane skrivati emocije, komunicirajte sa vašim djecom kako se osjećate, a dajte im na kraju osjećaj da ćete izaći iz ovoga kao pobjednik.